u jednoj iz Pomorskog fakulteta u Rijeci da nam se obrati s predavanjem na ovu temu. Poštovani dame i gospodo, evo ovih 15 minuta pokušat ću nešto reći o Riječkoj luci, ulaz u koridoru TNT, Jadran-Baltik, u stvari kao i glavne teme konferencije. Ja ću se uglavnom nadovezati na ono što je govorio gospodin Radoš, a kolegica prije je rekla naravno ovom sjevernom dijelu i u stvari što Lukas Čečin i što ostali rade na pojačanju sjevernog dijela ovog koridora. Ukratko, reći ću nešto o koridorima transeuropske transportne mreže, u luci Rijeka kao sjecištu koridora, luke sjevernog Jadrana, ukratko sailing listu luka sjevernog Jadrana, konkurentnost intermodala na sjevernom Jadranu i projekcija prometa, razvoj kontejnerski terminal luka sjevernog Jadrana do 2020. godine i kontejnerski terminal luke Rijeke prateća željeznička mreža. Malo teorije vezane za koridore. Koridor Jadran-Baltik je u stvari dio paneuropske prometne mreže koridora 5 i 6 koji su doneseni na paneuropskoj konferenciji ministra transporta negdje u Kreti 1994. godine i to je u stvari kompilacija koridora 5 u južnom dijelu i 6 u sjevernom dijelu. Sukladno prijedlogu i uredbi o smjernicama Europske unije za razvoj transeuropske prometne mreže 2011. godine instrumenta za povezivanje Europe za prometnu, energetsku, informacijsku, komunikacijsku infrastrukturu, takozvani CEF, trebala je razvijati se temeljom dvoslojnog pristupa, sastojeći se od sveobuhvatne i osnovne mreže. Sveobuhvatna mreža, takozvani comprehensive network, predstavlja opći sloj transeuropske transportne mreže i uključuje svu postojeću i planiranu infrastrukturu koja udovoljava zahtjevima uredbe o smjernicama. Planirani rok dovršetka je 31. prosinca 2050. godine, dok je osnovna mreža, takozvani core network, predstavlja podskup sveobuhvatne mreže i uključuje samo one dionice koje su strateški najznačajnije, a treba biti uspostavljena, što je dosta bitno, do 31. prosinca 2030. godine. Prioriteti, kao što je rekao gospodin Radoš malo ranije, su uklanjanje uskih grla među povezanost regionalnih i nacionalnih mreža za putnike i teretni promet, kao i uvođenje ekološki održivih i učinkovitih vrsta prometa s niskim udjelom ugljika kako bi se do 2050. u sektoru prijevoza smanjila emisija ugljičnog dioksida za 60% u odnosu na razine iz 90. godina prošlog stoljeća. Koridor transeuropske mreže dio takozvanog RFC 5 osnovne mreže od 2013. dug je oko 4800 km i obuhvaća 6 država. Rijeka, naravno čuli smo ranije, nije još unutar toga koridora. Istina, Odbor za promet i turizam, kao što je ranije rečeno, Europskog parlamenta uvrstio Rijeku u ovaj dio koridora 5. Međutim, konačnu riječ nisu donijeli ni Europski parlament, nisu donijeli ni Europska komisija i taj koridor još nije ni cijela željeznička mreža dio Junckerovog plana. Luka Rijeka je svakako potencijalno sjecište koridora transeuropske transportne mreže, definitivno da ona dio mediteranskog koridora. Ono što joj na neki način stoji pri, kao možemo reći, osnovni uvjet, a to je sjecište koridora FC 5 i 6, a to je pruga Rijeka Pivka, udaljenosti oko 55 km i ono što je dosta nepovoljno, ima dvije frekvencije energije i dvije nosivosti pruga, što u stvari stvara sliku i stvara u stvari dosta problem kod operativnog korištenja pruge zbog različite nosivosti pruge, a i različite frekvencije za lokomotive na tom potezu. Pogotovo je loša stabilnost pruge, odnosno infrastruktura pruge na ovom slovenskom dijelu. Slovenija je u svojem strategiji prometnog razvitka 2014. godine navela između ostalog sljedeće. Predviđeni su daljnji razvoj luke Kopar i uklanjanje takozvanih uskih grla na glavnim prometnim koridorima.
Republika Italija je kroz inicijativu o modernizaciji željezničkih prometnih koridora na relaciji Venecija-Trst-Ljubljana-Budimpešta u planovima razvoja talijanske željeznice navodi da je izravna konkurencija toj relaciji planirana izgradnja ravničarske pruge Rijeka-Zagreb i želja Hrvatske za izravno povezivanje Rijeka i Trsta preko Istre. Prema tome, nijedna strategija susjednih zemalja koje treba zadnju riječ reći za uvrštenje ove pruge u core network koridora, željezničkog koridora, znači Baltik-Jadran, definitivno da nam ne idu u prilog. Luke Sjevernog Jadrana, poznato je već, možemo reći, dosta priče oko toga rečeno, sve pet luka Sjevernog Jadrana nisu ni pola jedne luke na Sjevernom moru, gledajući po infrastrukturi i ukupnom prometu. Kako luke mogu privući linijske brodare, ukratko, one mogu privući linijske brodare u stvari kombinacijom pomorskih kopnih uvjeta i omogućiti brodarima optimalizaciju svojih transportnih lanaca. Jedino tada brodari će doći sa svojim linijskim servisima u luke. Ovako, na ovom slajdu prikazano izgleda sailing lista Sjevernog Jadrana. Sada puno ne duljim oko toga, kompliciram. U svakom slučaju, linijski brodari redovito tiču, a možemo reći, sve tri luke Sjevernog Jadrana sa nešto malo izuzetaka. Ono što je važno reći da je pomorski ulaz u luke Sjevernog Jadrana uglavnom isti, jedina količina naravno kontejnera koji se iskrcavaju u tim lukama u linijskom brodarstvu nije jednaka. Ako govorimo o konkurentnosti intermodalna sjevernojadarskom prometnom pravcu, ovdje je samo izvadak iz određene teorijske, a naravno i praktičke razmatranja tog slučaja kada konkurentno željezničko prijevoza se proteže duboko u zaleđe Europe, dok je konkurentno cestovnog prijevoza jako kratka udaljenost oko luka. Naravno da to možemo razmatrati na različite načine, a kao zaključak možemo reći da isključivo luke moraju težiti željezničkoj povezanosti. Ako gledamo uska grla u željezničkom povezivanju luka sjevernojadranskog prometnog pravca, i to na dva koridora Jadran-Baltik i na mediteranskom koridoru, onda možemo doći do sljedećeg. Ovdje na ovom slajdu u plavo možemo vidjeti uska grla postojeće pruge Kopar-Divača, gdje nam plavo prikazuje u stvari visinu pruge, odnosno odstupanje od razine mora, dok zeleno prikazuje brzine na toj pruzi. Znači, Kopar-Divača kao jedno od dijela uskog grla koridora Baltik-Jadran na tom dijelu koridora, dok uska grla postojeće pruge Rijeka-Zagreb možemo ovdje vidjeti plavo isto nadmorske visine i ovdje možemo vidjeti zelenu brzine koje se mogu postići na tim prugama. I kada usporedimo te dvije pruge, onda možemo doći do zaključka da je još uvijek dosta velika prednost pruge Kopar-Divača prema Rijeka-Zagreb u pogledu brzina na pojedinim dionicama i u pogledu, znači, visinske razlike koja je jako bitna zbog vuče željeznica. Ako gledamo sad usporedbu gradnje željezničke infrastrukture na koridorima transeuropske prometne mreže, gdje imamo izgradnju nove pruge Rijeka-Zagreb koja je, u stvari možemo reći, počela, mada se u stvari još konačna dionica te pruge ne zna jer nije u stvari niti donesena sva plansko-projektna dokumentacija, dok izgradnja druge trase pruge Kopar-Divača koja iznosi negdje oko 1,6 milijardi eura je upravo sada glavna tema u slovenskim medijima kako poduzeti sve korake da bi se napravila dvokolosična pruga. Samo da podsjetim da je još 2012. godine MDS Transmodal, tvrtka koja je u stvari izradila studiju projektnog, možemo reći projekciju prometa za sve luke Sjevernog Jadrana, onih 6-5 luka NAP-a, je donijela u stvari jedan zaključak koji se odnosi da 6 miliona kontejnerskih jedinica idu prema lukama NAP-a do 2030. godine, što je zaista jedan interesantan podatak i jasno nam govori da južni pravac će sve više doći do izražaja u narednom periodu. I ako sad pogledamo gdje smo 2020. godine na sjevernom Jadranu, ovdje možemo vidjeti, znači, luke NAP-a od Ravene, Venecije, Trsta, Kopre, Rijeke, izgradnju kontejnerskih terminala i postojeće
kapacitete kontejnerskog prometa. Ako krenemo od Luke Ravena, kapacitet kontejnerskog terminala 2020. godine je negdje otprilike 300.000 kontejnerskih jedinica, a maksimalna dubina mora za operativnu obalu 13 metara. Ako pogledamo Luku Venecija, kapacitet je otprilike 750.000 kontejnerskih jedinica, 14 metara je dubina mora za operativnu obalu. U Trstu kapacitet kontejnerskog terminala, znači za 3 godine, je otprilike 1 milijun kontejnerskih jedinica i dubina uz operativnu obalu kontejnerskog terminala 18 metara. Kontejnerski terminal u Luci Kopar ima kapacitet negdje otprilike 800.000 kontejnerskih jedinica i maksimalna dubina uz operativnu obalu 15 metara. Dok kapacitet kontejnerskih terminala, znači Zagrebačke obale i Brajdice, u Riječkoj Luci je otprilike 1 milijun kontejnerskih jedinica, a maksimalna dubina uz operativnu obalu 20 metara, što predstavlja u stvari situaciju za linijske brodare da praktički nemaju limitaciju bilo kakvih brodova koje ulaze u kontejnerski terminal Zagrebačkoj obali. I kao što je ranije rečeno, možemo se slobodno dati prefiks deep sea port. Ako gledamo situaciju 2020. godine, onda možemo reći da u stvari samo Riječka luka ima konkretan razvojni program i izgradnju kontejnerskih terminala koji se zaista događa. Master plan Riječke luke praktički je, možemo reći, potpuno kompatibilan sa studijom koja je išla za sve luke sjevernog Jadrana, jer se očekuje negdje po nekom srednjom scenariju, negdje se očekuje oko 1,5 milijuna kontejnerskih jedinica 2030. godine. Plan željezničkog čvora Rijeka, izvor je studija, prometno-tehnološka studija od 2011. godine, je da na kontejnerskim terminalima u samom centru grada, znači Brajdica i Zagrebačka obala, kapacitet je negdje otprilike 1 milijun kontejnerskih jedinica, a na Krku, terminal kontejnerski terminal na Krku, negdje otprilike 1,5 milijuna kontejnerskih jedinica, što u stvari znači da Riječka luka ide u korak s time da stvori kapacitete sukladno projekciji prometa koja je donesena na raznim nivoima i koja je definitivno jedini parametar koji se može uzeti u obzir kod dimenzioniranja kontejnerskih terminala i njihovih razvoja. Kontejnerski terminal Brajdica, evo samo da podsjetim, je dio core networka transeuropske prometne mreže i izgradnja druge faze terminala završena još pred 4 godine, dok se evo sad očekuje rekonstrukcija željezničkih kolosija kako bi trebala biti gotova negdje do 2019. godine. Kontejnerski terminal Zagrebačka obala također je dio core networka. Izgradnja terminala bi trebala završiti 2018. godine, gdje se očekuje naravno i raspis javnog natječaja za dodjelu koncesije na tom terminalu, a rekonstrukcija željezničkog kolodvora iz programa CEF kao i kod Brajdice negdje se očekuje da bude gotovo 2019. godine. I ako dozvolite, ovo je jedan zaključak koji je definitivno, možemo reći, prilog ovoj konferenciji i zaista se s njime, moram reći da on je takav da u stvari pokušava nametnuti zaključak svega onog što se dešava na riječkom prometnom pravcu, a to je da Riječka luka ima ambiciju postati dio osnovne kor mreže koridora Jadran-Baltik, da izgradnja kontejnerskog terminala Zagrebačka obala je jedini trenutno izvodljivi projekt proširenja kapaciteta u lukama na sjevernom Jadranu, da je dio mreže Rijeka-Pivka u stvari predstavlja potencijalno dodanu vrijednost mediteranskog koridora Jadran-Baltik za ostvarivanje ciljeva prometne politike Europske unije, a to je u stvari teretni koridor za smanjenje emisije ugljičnog dioksida zbog onog poznatog sjever-zapad, odnosno jug-sjever prometnog pravca i u stvari skretanje svih onih štetnih plinova na južni dio prometnog pravca gdje će emisija CO2 biti manja. I naravno četvrti zaključak je da dio mreže Rijeka-Pivka predstavlja potencijal dodanu vrijednost luka sjevernog Jadrana u cilju ispunjenja poslovnih cilja linijskih brodara. I linijski brodari će imati još jednu opciju, a to je u stvari da mogu uvesti veće brodovi servis, što se i kod linijskih brodara u njihovim strategijama može jasno i očitovati. Prema tome, ove zaključke naravno su doneseni na taj način da mogu sugerirati određene zaključke koje bi bio i u predmetu ovog skupa. I ja se nadam da naravno nakon 7 godina što smo imali konferenciju, znači isto ovog tipa 2010. u istoj ovoj prostoriji,
da ćemo ići u tom smjeru i da ćemo zaista nastojati Riječku luku staviti u ono mjesto koje pripada vezano za rast kontejnerskog prometa, u stvari jedino ekološki prihvatljivog prometa koji može biti u ovakvoj turističkoj regiji. Ja bih, ako dozvolite, još iskoristio ovu priliku da se zahvalim našim poljskim partnerima što su danas u velikom broju došli ovdje prezentirati sve one aktivnosti koje se dešavaju u poljskim lukama i na nivou ministarstva za sjeverni dio ovog nama interesantnog i vrlo važnog koridora. I nadam se da ćemo danas, nakon potpisivanja ovog memoranduma u razumijevanju, napraviti još jedan, možemo reći, dodatni korak u lobiranju i svim novim aktivnostima koje će pomoći Rijeci i Riječkoj luci da se pozicionira na ovom važnom prometnom koridoru. Od srca vam se zahvaljujem na prisutnosti. Evo, i želim nastavak konferencije da protekne kako treba. Hvala lijepo.